Uz e-farm nabavili smo i dostavili traktor unutar 7 dana. Svjesni smo da u današnjem svijetu ima puno prevara. Uz inspekciju Dekre provjerili su mjenjač, motor i transmisiju samog traktora. Sve to smo odradili preko korisničke podrške i uz pomoć našeg prijatelja Nemanje Arsića. Pronađite i kupite svoj stroj preko e-farma.